Andreja Plenkovića i de facto poziva Andreja Plenkovića USKOK-u i DORH-u da reagiraju. To upravo DORH i USKOK i učinio, dakle obraćajući se Uredu Europskog javnog tužitelja i tražeći dokumentaciju koja govori o nadležnosti DORH-a, odnosno samog Europskog tužitelja. Međutim, Laura Kovesi je bila potpuno jasna. Ona na te dimne zavjese neće reagirati onako kako Andrej Plenković od nje očekuje. Dakle, sama je rekla da političari, pa i poslovni ljudi, valjda takvog iskustva i ovdje ima, neće jer ne mogu i ne trebaju utjecati na odluke i rad Europskog javnog tužitelja, baš kao što se Europski javni tužitelj neće petljati, niti treba petljati u rad izvršne vlasti ili predstavničke vlasti u Hrvatskoj. Ono što sada slijedi jesu parlamentarni izbori gdje odlučujemo, gdje građani odlučuju žele li stranačko pravosuđe na čelu sa Ivanom Turudićem i sa daljinskim upravljačem HDZ-a ili žele ljude koji su spremni uništiti ovaj koruptivni Eldorado kakav nam se u zemlji događa.